Najprije su bili privatni, potom svačiji, a danas su ničiji. Livački divlji konji postali su ničiji nakon što je općinsko vijeće ukinulo odluku o njihovoj zaštiti, koja je bila na snazi još od 2009. godine. Jedan od razloga su štete koje su konji pričinjavali, drugo praktično neriješeno vlasničko pitanje strukture konjske populacije, zatim neriješena još uvijek uloga, iako je, znači, treba da se odredi, definira uloga i nadležnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva i uloga cesta i uloga policije. Čini se ipak da su glavni razlog odustajanja od daljnje zaštite divljih konja brojne prometne nezgode koje oni silaskom na kolniku potrazi za solju uzrokuju na dionici magistralne ceste Livno-Šujica kod prijevoja Borova Glava. Od početka godine već su zabilježene 4 takve nezgode. Kad je u pitanju 2017. godina, imali smo čak 17 prometnih nezgoda na tom dijelu puta. Imali smo jednu prometnu nezgodu gdje jedna osoba zadobila je određene ozljede. Općina je naravno bila ta koja je oštećenima trebala podmiriti nastalu štetu. Do sada se postavlja pitanje tko će u slučaju novih nezgoda to činiti, budući da konji i dalje slobodno šeću prometnicom. Pa mi smo sad se nalazimo u jednom prostoru koji nije pravno, znači, riješen. Neugodne susrete s divljim konjima do sada su na spomenutoj prometnici imali i pojedini lokalni dužnosnici kojima je na ovoj cesti itekako dobro poznato postojanje te vrste opasnosti. Možemo slobodno reći da je uvijek protekli, ne u ovom sazivu županijske vlade nije niko, hvala Bogu, ali u prijašnjim sazivima županijske vlade smo imali da je ministar policije nekadašnji, mišćini, koliko se ja sjećam dobro, 2 puta zgazio konja, predsjednik vlade jednog, ministar zdravstva jednog, Tomislavgradska hitna jednog. Tko je u tim slučajevima bio u pravu, konj ili čovjek, nije teško pretpostaviti, ali da bi sudionicima u prometu konačno netko trebao osigurati sigurno kretanje spomenutom prometnicom, to je sasvim jasno. Postavljeni prometni znakovi upozorenja ispostavilo se da u ovom slučaju nisu dovoljni. Pogotovo onima na 4 noge, oni ništa ne znače, a takvih je ovdje trenutno čak oko 550.